Preinak je na osobnom vozilu. Što kada mijenjate elemente ovjesa? Preinake na osobnim vozilima uključuju modificiranje, zamjenu ili dodavanje dijelova koji nisu bili na vozilu u trenutku njegovog odobravanja. Jedna od preinaka na osobnim vozilima su promjena elemenata ovjesa. Ovjes spaja karoseriju s kotačima te preuzima statičke i dinamičke sile. Elementi ovjesa osiguravaju sigurnost, stabilnost i udobnost vozila, smanjuju buku i vibracije te vode kotače s ciljem što manje potrošnje pneumatika. Osnovni elementi ovjesa različitih tipova i konstrukcijskih izvedbi su vodilice, opruge i prigušivači, popularno zvani amortizeri i stabilizatori. Zamjena opruge i amortizera su najčešće preinake na elementima ovjesa. Promjene se odnose na zamjenu samo opruga ili opruga i amortizera s ciljem spuštanja ili podizanja vozila ili promjene samih karakteristika ovjesa. Bitno je da su komponente koje se naknadno ugrađuju ispitanog i odobrenog tipa s poznatim tehničkim karakteristikama koje odgovaraju osovinskim opterećenjima izvornog vozila na koje se ugrađuju, jer preinake ne smiju sa sigurnosnog gledišta unazaditi vozilo. Kako bi preinaku mogli legalno koristiti na cesti, potrebno je pristupiti ispitivanju u jednu od stanica za tehnički pregled, koja je ovlaštena za ispitivanje vozila. Na našim internetskim stranicama www.cvh.hr možete pronaći popis svih ispitnih mjesta na području Republike Hrvatske. Nakon obavljenog ispitivanja i dobivanja pozitivne potvrde o ispitivanju vozila, preinaka se upisuje u prometnu dozvolu. Postupak samog ispitivanja je sljedeći. U ispitnom mjestu se obavlja prijava ispitivanja te se preuzima i skenira dokumentacija proizvođača, postupna tipna odobrenja s tehničkim karakteristikama pojedinih elemenata ovjesa i dokaz o obavljenoj podešenosti geometrije kotača. Dokumentacija je dokaz da su zamijenjeni elementi ovjesa odgovarajući za ispitivani tip vozila, odnosno da su namijenjeni za cestovnu upotrebu, budući da postoje verzije ovjesa koje su namijenjene samo za potrebe trkačih sportskih automobila ili vozila koja se koriste samo van javnih cesta. Na elementima ovjesa na vozilu postoje identifikacijske oznake koje se moraju poklapati s onima u dokumentaciji proizvođača. Prilikom ispitivanja provjerava se ispravnost ugradnje, prisutnost svih elemenata koji su obuhvaćeni odobrenjem, te se mjere dimenzijske karakteristike, provjerava se udaljenost između pneumatika i karoserije, te elemenata ovjesa i kotača. Kratke upute o ispitivanju elemenata ovjesa na osobnim vozilima mogu se pronaći na našim internetskim stranicama, a dodatne informacije možete dobiti i kod naših ispitivača na nekom od ispitnih mjesta.